kupili smo mikroskop vrijedan 4,5 milijuna kuna. I ono što je posebno kod tog mikroskopa je da je to super rezolucijski mikroskop tipa STED. A to konkretno znači da sada s tim mikroskopom možemo vidjeti 3 puta sitnije stvari u stanici, u živoj stanici, nego što možemo sa standardnim konfokalnim mikroskopom. I to je prvi takav mikroskop u Hrvatskoj i on je dostupan svim suradnicima koji žele surađivati s nama u gledanju tih sitnih stvari u živim stanicama. Nama taj mikroskop treba za proučavanje diobe stanice. Ono što mi proučavamo je kako stanica dijeli svoje kromosome, a za to je jako bitno kako su kromosomi povezani sa mikrotubulima, koji su pak proteinske cjevčice koji vežu kromosome i povlače ih na suprotne krajeve stanice. I uz pomoć ovog mikroskopa već smo uspjeli otkriti potpuno nove načine vezanja kromosoma na mikrotubule, a to nije bilo moguće sa standardnim mikroskopom, zato što jednostavno sa standardnim mikroskopom nismo mogli vidjeti tako sitne dijelove u stanici. I još bih htjela istaknuti jedan projekt na kojemu trenutno radimo, a to je da u suradnji sa kolegicom Dragomirom Majhen gledamo kako virusi ulaze u stanicu i kreću se kroz stanicu prema jezgri stanice i tu je isto tako bitno, budući da su virusi tako sitne čestice, bitno je moći razlučiti te sitne viruse s obzirom na druge strukture u stanici. I to nam upravo ovaj mikroskop omogućuje. I u toj suradnji promatramo adenoviruse koji ulaze u stanicu, a oni su bitni, kao što znamo, ne samo zato što su to virusi koji uzrokuju razne bolesti, nego i zato što su na njima bazirana vektorska cjepiva.